Četiri godine nakon polaganja kamena temeljca, radovi na novom dijelu Salezijanske klasične gimnazije privode se kraju. Zgrada je to s 9 učionica i prostorima za seminare, predavanja i druženja. Sama unutarnji dio zgrade, računamo do 1.3. da će već djeca moći preselce koja nisu u ovoj novoj školi, a okoliš i ostalo računamo do 5. mjeseca kad će doći 25.5. naš vrhovni poglavar iz Rima da bi blagoslovio ovu školu. Danas je u školi prigodnim programom i sportskim susretima proslavljen blagdan Svetog Ivana Boska, utemeljitelja Salezijanskog reda. U nastavku proslave 100. obljetnice dolaska Salezijanaca u Rijeku uslijedit će simpozij Stoljeće Salezijanske karizme u veljači te susret bivših učenika. Interes za upis u programe koje nudi škola izuzetno je velik. Mi imamo sada 280 učenika i sljedeće godine bit će 300. Imamo dva programa. Jedan je program klasična gimnazija, što se uči grčki i latinski sve 4 godine, a drugi je program opća gimnazija za sportaše. U ovoj gimnaziji znanje je jednako važno kao i odgoj. Odnos profesora i učenika otvoren je i blizak. Svi polaznici škole nisu ni katolici ni vjernici, a Salezijansku gimnaziju biraju baš zbog drugačijih odnosa. Prijatelji su mi nagovorili, jutarnja smjena i škola ostaje i dolazi u susret za sportaše. Kojim se sportom bavi? Plivanjem. Pošto sam išla 2 godine na ljetni oratorij, uvijek sam znala da je ova škola više za mene jer imamo puno bolje prijateljske komunikacijske odnose od bilo koje druge gimnazije. Mogu vam reći odnosi profesora i učenika, odnosi učenika međusobno i stari razredi se ponašaju prema nama kao da smo njihovo godište. Jako su dobri prema nama. A treba li puno učiti? Pa, kao i u svakoj gimnaziji, da, ali nađe se vremena za sport i za učenje. U Salezijanskoj gimnaziji, upravo zbog velikog interesa za upisom, planiraju uvođenje još jednog programa, jezičnog ili umjetničkog.